Ako vam se kojim slučajem svidio okus one klasične Milleram torte, sigurna sam da će vam se svidjeti i čokoladna Milleram torta koju danas radimo. Znači, torta je jednako jednostavna za napraviti, ali potpuno drugačijeg okusa je. Jer naravno, u kremicu za ovu Milleramku dodajemo čokoladu i svi ljubitelji čokolade sa ovom tortom doći će na svoje. U ovom ćemo receptu prije svega za podlogu za našu Milleram tortu napraviti prhko tijesto, zatim ćemo skuhati kremicu za našu Milleramku, nakon toga podlogu staviti u kalup, preko svega izliti kremu, sve zajedno ispeći, potom staviti gore i čokoladni ganaš i dobit ćemo fantastičnu kremastu slasticu. Bog svima, ja sam Sandra Gašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavišteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo napraviti podlogu za našu Milleramku. Znači, koristimo brašno, koristimo dosta tih nekakvih suhih namirnica koje ćemo za početak sve pomiješati. S obzirom da radimo čokoladnu Milleram tortu, ide nam unutra i kakao. Naravno, šećer nam je ovdje, vanilin šećer, jedna vrećica, prašak za pecivo. Neću vam sad nabrajati redom koliko sam čega stavila, napisat ću vam dolje sve u opisu ovog videa. Suhe namirnice sada prvo ovako malo spojimo i promiješamo kako bi se to sve onako lijepo spojilo. I sada dodamo i ove mokre sastojke, znači to nam je jedna velika žlica Millerama ili kiselog vrhnja ako nemate Millerama pri ruci, a imate ga, radite Milleram tortu. Dodamo jedno cijelo jaje i naravno maslac koji je dobro prethodno nasjeckati na ovako manje komadiće jer će se tako lakše spojiti sa svime. I sada moramo umjesiti prhko tijesto. Možete prhko tijesto mjesiti odmah ovako u ovome rukama, možete ovo sve napraviti na radnoj površini, pa isto tako rukama, a možete prvo izraditi kuhinskim strojem, sve nekako onako spojiti i tek onda nastaviti raditi rukama. Kako god vam je lakše, napravite na onaj svoj način. Sada kada mi se tijesto ovako lijepo spojilo u kuhinskom stroju, samo ću ga još malo ovako izraditi rukom kako bi postalo potpuno glatko. Znači, svakako preporučam da ovaj dio, znači što se miješanja prhkog tijesta tiče, napravite ili kuhinskim strojem, ako nemate kuhinski stroj, mikserom ručnim, ali sa onim spiralicama, na primjer. Puno je lakše, jer prhko tijesto kada idete raditi u početku onako rukama, voli se rasipati, dugo mu treba da vi s rukama spojite i dobijete ovakvu kompaktnu masu, pa evo, čisto da znate da je ovo puno jednostavniji način. Čim sam tijesto ovako lijepo složila u jednu kuglicu, ono nam je spremno za kratko i lagano hlađanje u hladnjaku. Hladit će se tek toliko koliko će nama biti potrebno vremena da skuhamo kremicu. Za kremicu treba nam mlijeko, trebaju nam prah pudinga, Milleram naravno, opet sve sastojke napisat ću vam dolje u opisu videa i naravno posuda u kojoj ćemo skuhati kremu. Znači, veću količinu mlijeka od koje radimo kremu ulijemo u posudu da se to mlijeko polako zagrijava, a jedan mali dio ostavimo jer ćemo taj mali dio pomiješati sa prahom pudinga i sa šećerom kako bi se sve lakše ovako ukuhalo. Znači, prahu pudinga dodamo predviđenu količinu šećera. I sada samo uz pomoć pjenjače dodajemo ovo mlijeko i polako miješamo kako nam se ne bi napravile grudice. Kada nam je ovo mlijeko zakuhalo, ulijemo znači ovaj razmučeni puding sa šećerom i onim malim ostatkom mlijeka. I sada naravno uz miješanje skuhamo. Vidite i sami da se žuti, znači ja i za ovu čokoladnu Milleramku koristim puding od vanilije. Zato što ću u njega staviti natrganu čokoladu, vidite sad uskoro kad se skuha. Moguće je u ovom receptu koristiti puding od čokolade, skuhati ga na isti ovakav način, ali evo moguće je napraviti naravno ovo sa običnim pudingom od vanilije uz dodatak čokolade. Znači, sve varijacije su dozvoljene. Uglavnom ovo će se jako brzo skuhati, znači dovoljno će biti minutica do dvije da se ono fino zgusne. Čim nam se puding zgusnuo, unutra ubacimo čokoladu za kuhanje, nasjeckanu opet na male komadiće. I uz miješanje otopimo u stvari tu čokoladu, otopit će se naravno jako brzo s obzirom da nam je ovaj puding prilično vruća masa. Čim nam se sva čokolada otopila, dodamo svu predviđenu količinu Millerama i
sada opet uz prilično energično miješanje spojimo Millerom sa kremicom. Mora postati onako malo svjetlije smeđe i naravno mora biti onako ravnomjerna krema, ne smije imati nikakve grudice. Znači ova krema, Millera smo stavili hladan unutra, bilo bi možda čak bolje da Millera malo držite na sobnoj temperaturi, ali ako se ne sjedite nema veze. Znači čim smo stavili u vruću kremu ovaj hladni Milleram, temperatura se malo spustila, znači kremica se već tu sada rashladila. Mi ovu kremu sada naravno nećemo hladiti kao za one klasične torte, nego ćemo odmah sada, čim je ovako dobro izradimo, kremu preliti u kalup za pečenje preko prhkog tijesta. Čim je kremica gotova, poklopimo je, stavimo je na stranu, bacamo se na pripremu podloge od ovog prhkog tijesta koje je kratko stajalo u hladnjaku. Znači tijesto ćemo sada razvaljati na veličinu kalupa u kojoj će se peći, kako bismo ga lakše razvaljali. Radnu površinu ćemo malo ovako pobrašniti. I tijesto ćemo za početak podijeliti na dva dijela, zato što će nam jedan dio biti onaj donji dio kalupa, a od drugog dijela ćemo napraviti ogradicu. Ogradica neka bude tu, a ovaj donji dio, sada sam lagano rukama oblikovati. Sa tijestom se jako lako radi, baš onako fino prilagodljivo. Možda ne bi bilo zgorega da je malo duže stajalo u hladnjaku, u tom slučaju bi tijesto bilo onako kompaktnije i čvršće, ali evo da se raditi i ovako bez brige. Stavili smo u oprhko tijesto Millerama ili kiselog vrhnja, vidjeli ste kad smo to sve skupa onako umješavali. Iz razloga da bi tijesto bilo onako prhkije nakon što se ispeče i da bi bilo upravo u ovoj fazi podatnije za raditi. Znači pobrašnimo ga slobodno i ovako malo od gore i sada uz pomoć valjka za tijesto ravnomjerno ga razvaljamo na veličinu ove podloge kalupa za pečenje torti. Ovaj moj kalup je 25 cm, nešto između 24 i 25 i kad radim onu klasičnu Milleram tortu najčešće pečem evo u ovakvom kalupu, jer ako imate onaj veći kalup od 28 cm premalo će vam biti materijala pa će Milleramka biti onako niska. Sad je vrijeme da to i prebacimo u kalup, ovo je ovako malo zahtjevni dio, znači uz pomoć dlanova. Prebacite dolje u kalup, kalup vas treba prethodno malo onako nauljiti ili sa maslacom premazati i pobrašniti. Za svaki slučaj da se ne bi jako zalijepilo tijekom pečenja. I sada samo prstima tu podlogu ovako lijepo onako poravnati. Znači čak i ako pukne, ako je ne uspijete prebaciti lijepo ovako čitav unutra, nema veze, to je prhko tijesto i sve ćete uspjeti pokrpati. Donji dio je spreman, sada još napravimo ogradicu. Znači za ogradicu od ovog ostatka tijesta podijelite na nekoliko dijelova, to mogu biti 2, 3, 4 dijela kako vam je lakše raditi. I sada ovako malo ga samo utanjimo taj valjčić i rukama ga prenesemo opet na ovu podlogu i utisnemo ovako lijepo prstima po rubu kalupa za torte. Znači svakako spojite dolje pri dnu kako nam nadjev koji ćemo staviti gore ne bi iscurio. I čim smo ovako složili i podlogu i ogradicu u kalup, preko svega izlijemo ovu našu finu kremicu sa Millerama. Vidite i sami da je kremica onako još uvijek poprilično tekuća, što je normalno, e zato ćemo je i ispeći. Znači ako ste ikad radili ili ako ste gledali onaj recept za klasičnu Milleram tortu sa šumskim voćem, onda evo, možete primijetiti da je postupak apsolutno isti, samo što se radi o smeđoj kremici i smeđoj podlozi. Znači sve ovako lijepo rasporedimo uz pomoć žlice ili špatule, nebitno šta imate pri ruci, kako bi nam naša Milleram torta bila onako površinom ravnomjerno raspoređena. To je to. Sjetite se svakako dok radite i oprko tijesto i ogradicu i sve, uključite pečnicu da ona bude spremna, neka bude zagrijana na 170 stupnjeva i kao i klasična Milleram torta i ova se peče 70 minuta. Kada pečem Milleram tortu, pečem je u pečnici ne na ventilatorskoj funkciji nego na onoj klasičnoj funkciji sa oba dva grijača. Ako imate malo jaču pečnicu, dođite provjeriti svoju Milleramicu nakon nekakvih 60 minuta, svakako, znači možda čak i malo prije, da se ne bi nešto dogodilo, da ne bi zagorila. Znači ako primetite da vam je već onako dobila gore malo tamniju koricu ili nešto, svakako izvadite i skratite vrijeme pečenja i prilagodite uvjetima svoje pečnice.
Naša čokoladna Millerom torta je pečena, vidite i sami kako se sada u sredini još uvijek onako mrda, znači i prilično je mekana. I to je tako normalno da bude, znači svakako budite pažljivi kad vadite pečenu tortu iz pečnice, da vam ne bi slučajno sve skupa se razlilo. Ona će se sada hlađenjem, stajanjem stisnuti polako, znači za početak je moramo ostaviti na sobnoj temperaturi, barem jedno pola sata, sat vremena da se ona rasladi. Nakon toga s njom u hladnjak. Kada se torta bude dovoljno rashladila da se gore može staviti kremica, ići ćemo s tim. Ja ću ovaj put na ovu svoju čokoladnu Milleram tortu, umjesto onog voća koje bi išlo na klasičnu Milleramku, staviti ganaš i to dva različita ganaša u stvari. Jedan ću napraviti od bijele čokolade, a drugi ću napraviti od tamne čokolade za kuhanje. Znači radit ću ih na isti način, samo sa različitim omjerima slatkog vrhnja koje sam se već ovdje pripremila. Ja ću ovaj put taj svoj ganaš pripremiti u mikrovalnoj pećnici. Znači, preliti čokoladu sa slatkim vrhnjem, uz miješanje otopiti i sačekati da se ona isto tako malo prohladi. Pripremljenim i prohlađenim ganašom od tamne čokolade sada ću ukrasiti tortu, znači i izlijem ga ovako po sredini torte. Torta se za sad ovim dosadašnjim hlađenjem nije jako onako spustila u sredini, pa sad pažljivo treba istresti taj ganaš kako nam ne bi onako curio preko ivica ovog kolača. Znači lagano ga samo ovako poravnati do rubova kako ne bi baš prešlo preko. S obzirom da nam je ganaš još uvijek topli i još uvijek se nije stisnuo do kraja. To, a bijeli ganaš koji sam napravila je još malo rjeđi od ovoga i s njim ću sad samo ukrasiti ovako dekorativno preko ovog tamnog. Znači samo ću ovako pokapati malo kako bi torta imala onako malo i zanimljiviji izgled, a opet i taj fini okus bijele čokolade. Naravno, vi svoju čokoladnu Milleram tortu možete ukrasiti na način kako vi najviše volite. Možete, znači, samo sa čokoladnim ganašom, bez ove bijele čokolade. Možete potpuno rashladiti ganaš i onda ćete dobiti više onako strukturu nekakve kremice. Pa možete ukrasiti tortu, na primjer, onako nekakvim ružicama sa onom ukrasnom vrećicom. Znači, sve opcije su moguće. Isto tako, ako ne želite koristiti ganaš, ne morate. Znači, možete napraviti klasičnu čokoladnu glazuru, a možete i potpuno bez glazure. Također bi voće isto tako moglo doći u obzir, znači, kao što radimo onu klasičnu Milleramicu, ali meni je nekako u ovoj kombinaciji sa čokoladom više od voća paše ovaj ovako deblji sloj čokoladice gore. Ako baš želite nešto voćno poslužiti uz ovu čokoladnu Milleram tortu, možete napraviti neki fini voćni preljev od borovnica, od malina, od jagoda, pa poslužiti uz nju onako u tanjuriću fino dekorativno ili možda džem. Znači, sve opcije su dozvoljene. Moramo sad samo sačekati da se ovo potpuno rashladi. Znači, nakon stajanja pola sata na sobnoj temperaturi, kada je se ona onako baš fino rashladila, da može ići u hladnjak, stavimo je u hladnjak i ostavimo je najmanje 3 do 4 sata da se potpuno ohladi, da se potpuno stisne kako bismo mogli rezati. Nakon toga maknemo i obruč i naša torta je spremna za posluživanje. Ja se nadam, dragi ljudi, da vam se svidio ovaj recept, da ćete ga probati napraviti što prije. Kada probate, pišite mi dolje u komentarima kako vam se svidjela ova čokolada Milleram torta i naravno budite uz recipeciju neki sljedeći put. Bok svima, vidimo se!